Osobe starije životne dobi česta su meta prevaranata, posebice one osobe koje žive same. Prevaranti iskorištavaju njihovo povjerenje, dobronamjernost i nepažnju, te na razne načine nastoje dobiti novac od naivnih staraca. Prevaranti inače vrebaju uglavnom osobe starije životne dobi, premda nisu isključeni i drugi građani. Provjeravaju da li su te osobe same putem telefona, nazivaju ih, predstavljaju se kao djelatnici mirovinskog, zdravstvenog, kao djelatnici porezne uprave, banke, odnosno policije. Naglasila bih i to da oni vrlo dobro paze kada kontaktiraju, kako ulaze, kada ulaze, koga kontaktiraju prilikom ulaska u obiteljske domove. Kako bi građane osvijestila o ovom problemu, policija je izvijestila o nekoliko načina koji prevaranti koriste. Jedna osoba ulazi kao osoba koja nudi uslugu masaža, druga za to vrijeme ulazi u kuću i krade, ne znam, novac, ili treća čak osoba. Čak i dvije, odnosno do tri osobe rade, ne samo u paru. Kada je kuća otvorena, oni to obave, izađu van. Drugi način, predstavljaju se kao djelatnici banaka koji kažu osobi da posjeduje krivotvorene novce i da će poslati nekoga radi preuzimanja tih novaca. Ni tvrdnja da ne raspolažu sami novcima nije prepreka prevarantima. Kada starija osoba ili građanin kaže da o novcu ništa ne zna, da o tome vodi brigu njihov član obitelji koji nije trenutno kod kuće, onda oni prekinu na trenutak telefonski razgovor, nakon koji minut ponovno nazovu i kažu da su stupili u kontakt sa članom njihove obitelji i da je taj član njihove obitelji rekao da slobodno im mogu predati novac. Prevarantima nije strano ni prijetiti policijom, za koju se znaju i lažno predstavljati. Zovu osobu oštećenu uglavnom kaznenim dijelom i kažu da su pronašli počinitelja kojim je osoba oštećena kaznenim dijelom, da li krađom, ne znam, novca, odnosno nakita, ali da će poslati nekoga da izuzme otiske prstiju s novčanica ili nakita. Evo, i to je jedan od načina prevara, a isto tako se predstavljaju i kao peti slučaj djelatnici porezne uprave koji im kažu da osoba ima pravo na povrat poreza. Posebno treba biti sumnjičav kada se neko predstavlja kao službena osoba. Djelatnici mirovinskog, zdravstvenog, porezne uprave, policije nikada ne dolaze na kućne adrese radi povrata novca, isto tako niti radi izuzimanja novčanica, odnosno uzimanja otisaka s novčanica ili nakita. Ukoliko se to i dogodi, slobodno je nazvati policiju na 192 i to provjeriti. Policijski službenici, ako i dolaze na kućne adrese, oni se uvijek predstave službenom značkom i službenom iskaznicom. Početkom godine dogodio se jedan slučaj prijevare na području općine Velika Kopanica, a počinitelji su pronađeni krajem prošlog tjedna. Osumnjičeni je pozvao staricu kojoj je rekao da ima krivotvoreni novac po koji će poslati policijskog službenika. Nakon 10 minuta uistinu je došla jedna osoba na kućnu adresu starice, predstavivši se kao policajac, nazvala je osumnjičena s kojom je starica razgovarala, predstavila se ta žena kao službenica banke, rekavši joj da taj novac da tom policijskom službeniku. Policijski službenici Policijske uprave Brodsko-posavske u budućem razdoblju će organizirati radionice sa udrugama umirovljenika na području županije, educirati ne samo osobe starije životne dobi, već i ostale građane kako se zaštititi te ne postati žrtvom kaznenog djela prijevare ili nekog drugog kaznenog djela.